Evo sad je malo to uvećano, približno. Evo vidiš ovdje ovo što je oniš. Evo i gona imaju i brjegovi. Sve se to vidi. Znači ovo ti je snimak prije radova. Prije nego što je rađeno. To je snimak. Znači da bi vidjeli kakva je razlika posle završenih radova. A vidiš kanala, vidiš tu pre konjive, ta jara, sve se znaju ti skladovi. A to je to. A to. Geometra čekamo.